draga je, sred u njedrima gnijezda. Od svakud vraća u zagrljaj zove, od svih sjajnija repatica zvijezda. Daleke s patinom dovlači snove, snažnije od ičeg diže me gore, duga, široka, duboka, ko more. Baština. Hrvati na Brijegu grade grad koji se po prvi puta spominje u Vinodolskom zakonu 1288. godine. Slušaju mise na hrvatskom jeziku, te pišu glagoljicom, starim hrvatskim pismom koje se na širem području obližnje Istre i Hrvatskog primorja sačuvalo do početka 20. stoljeća. Vinodol zvao se je u staro doba oni dio hrvatske zemlje, što je do mora između Senja i reke. Iz pera Antuna Mažuranića objavljeno 1843. u kolu Matice Hrvatske. Vas ovi kraj bio je vlastitost knezova Kerčkih, Vinodolskih i Modruških, koji su otprilike za 150 godina kašnje počeli se Frankopani pisati. U Vinodolu bila su znamenitija mesta: Novi Grad, Ledenice, Pribir, Grižane, Drivenik, Hreljin ili Hriljin, Bakar, Tersat i Grobnik. 1288. godine okupili su se 27 predstavnika 9 tadašnjih općina da u pribitju kneza Leonarda Kerčkoga, Vinodolskoga i Modruškoga stave prvikrat u pismo u svojem narodnom jeziku sve one prastare zakone i običaje kojih su se za onda sećali da su ih kada čuli od svojih otacah i dedova. Nakon prikupljanja običajnih prava širom nekadašnje Vinodolske knežije, predstavnici 9 vinodolskih gradova svoj su zakon napravili u 9 primjeraka, da u svakom od 9 gradova proglašenim bude. A 9 je zajedničkih stoljeća, najjužnijeg Novog Vinodolskog i najsjevernijeg Grobnika, obilježeno opetovanim proglasom Vinodolskog zakona. Ovoga puta u kaštelu Grobnik. Va ime Božje, amen. Let gospodni 1288. indicio prvo, dan 6. mjeseca januara. Dečni smo na svako slovo našega i vašega zakona. Zaskako učeni muži znaju reći da je bašćanska ploča krstni list, a Vinodolski zakon domovnica Republike Hrvatske. Ne slučajem, već uz izuzetan likovni događaj pod nazivom Priziv na 9. Jedan je od najznačajnijih europskih srednjevjekovnih pravnih spomenika. Uz bok je drugim europskim opsežnim srednjevjekovnim pravnim dokumentima pisanim na narodnom jeziku, ali, kako kazuje akademik Lujo Margetić, Vinodolski zakon ima i neke značajke kojima se ističe u otmjenom društvu, upravo spomenutih europskih vrela, jer Vinodolski zakon je pisalo povjerenstvo sastavljeno od predstavnika 9 vinodolskih općina. Novim konceptom izložbe pod nazivom Priziv na 9, autorica je na originalan način odgovorila naslovu postavljene teme obilježavanja Svjetskog dana muzeja u Parizu, Muzejske zbirke povezuju. Naime, u srednjevjekovnom se Vinodolu spor koji ne bi bio riješen u nekom od 9 vinodolskih gradova rješavao prizivom na 3, odnosno isti su spor rješavala 3 suca iz 3 grada. Ako ni tada spor nije bio okončan, o njemu je odlučivalo 6 sudaca iz 6 gradova prizivom na 6. Ako pak ni tada nije došlo do rješenja spora, slijedio je priziv na 9, odnosno o sporu je odlučivalo 9 sudaca, predstavnika 9 vinodolskih gradova. Otvaranjem ove izložbe na dan općine Čavle,
30. travnja 2014. godine, autorica je povezala povijest i suvremenost. Dekapitaciju Petra Zrinskog i Krste Frankopana u Bečkom Novom mjestu 1671. godine. Punoljetnost međunarodne likovne kolonije Grobnik osnovane 1996. godine. I svečano euharistijsko slavlje u čast 11. stoljetnice međunarodnog priznanja Hrvatske državne neovisnosti, koje je 1979. godine u Vatikanskoj bazilici Svetog Petra predvodio papa Ivan Pavao II., proglašen svecem 27. travnja 2014. i tako redom. Izložba Priziv na 9 je skup poveznica prošlosti i sadašnjosti, ali i zemljopisnih, jer je Vinodolska knežija obuhvaćala 9 kaštela, od današnjeg Novog Vinodolskog do Grobnika i Trsata, a s tog područja dolazi i 9 naših umjetnika, uz jednog iz Labina, na krajnjem zapadu srednjovjekovne hrvatske državine, odnosno područja nekadašnje Kneževine Primorske Hrvatske. Priziv na 9 je pravni termin, a ovim se umjetničkim prizivom svim srednjevjekovnim sporovima suprotstavlja 9 suvremenih umjetnika sa svojim djelima i izložbom Priziv na 9. I eto, vrijeme je da zajedno pogledamo što to sve izložbu Priziv na 9 čini drugačijom od svih koje smo do sada vidjeli. Priziv na 9 je svojevrsni most između 13. i 21. stoljeća, kojim je sudjelujući u ovom projektu prošlo 9 suvremenika, preoblačeći pritom povijest u suvremenost. No, da najprije čujemo što o ovom likovnom događaju u kaštelu Grobnik kaže stalni stručni savjetnik Međunarodne likovne kolonije Grobnik, povjesničar umjetnosti dr. Berislav Valuša. Izložba Priziv na 9 nam otvara nekakve potpuno nove prostore promišljanja. Naime, ako govorimo o vinodolskim kaštelima, a grobnički kaštel prema vinodolskom zakonu spada u njih, vidjet ćemo da su sva ta mjesta koja su nastala ispod i oko kaštela, a i nekakve druge manje općine i gradovi na ovome području svoj identitet potražili u prošlosti. Naravno da je grobnički kaštel nešto što je nezaobilazno, on je tu, on postoji, on je dio identiteta kako Grobnika, tako grada, tako i Grobnišćine, ali bih rekao da je općina Čavle, to je katedra Čakavskog sabora Grobnišćine, uspjela stvoriti jedan spoj u tom smislu identiteta između prošlosti, između povijesti i suvremenosti. Dakle, sve što se događa od kolonije nadalje, događa se u kaštelu. Međutim, sve ono što je u kaštelu, to ima svoj suvremeni sadržaj. Riječ je naravno o suvremenoj umjetnosti. U tom smislu se izložba Priziv na 9 pozvala na Vinodolski zakon, ali posebnost te izložbe, ja bih rekao da je to čak svjetski raritet, jer ne znam da je ikoja izložba u svijetu domišljena, organizirana, konceptualno utjelovljena na taj način, a to možemo zahvaliti voditeljici gospođi Vlasti Juretić. Dakle, imamo devetero autora i jednu skupnu izložbu, 9 autora sa po 4 do 5 radova koji izlažu ovdje 4 mjeseca. U čemu je ta posebnost? Posebnost je u tome što ti autori svaki mjesec dana, znači 4 puta u tijeku izlaganja, mijenjaju svoje radove. Kada tih 4 puta pomnožimo sa najmanje 4 rada, dobijemo 16 umjetnina, a 16 umjetnina je dovoljan broj za jednu samostalnu izložbu. Mi imamo jednu skupnu izložbu koja se pretvara u 4 skupne izložbe i u 9 samostalnih izložbi. To je nešto što
ja do sada nigdje nisam vidio i to je jedna posebnost za koju mislim da je treba istaknuti i isticati i vjerujem da je publika koja je posjetila sva četiri postava, da je to prepoznala, a prepoznala samim time što je broj posjetitelja bio izuzetno visok. Prizivna 9 ima naravno 9 autora. E sad je bilo pitanje koje autore izabrati. Budući da je 18. obljetnica osnivanja kolonije, onda su izabrani autori koji su sudjelovali na svim sazivima ili gotovo na svim sazivima kolonije i oni su nazvani pilonima, stupovima međunarodne likovne kolonije Grobnik. Riječ je o autorima koji za sebe već imaju naravno karijeru, tu nema mladih autora. Riječ je o autorima koje smještamo unutar naše dvije županije. Dakle, opet možemo taj nekakav vinodolski niz, malo proširen, sve tamo do Labina, možemo protegnuti. I to su autori koji stvarno jesu stupovi, ali nisu samo stupovi likovne kolonije, nego su inače autori koji nešto znače u svojim sredinama, koji su ostvarili jedan vrlo visok i zavidan stupanj sudioništva na likovnoj sceni, kako mjesta iz kojih dolaze, tako i rekao bih i cijele Hrvatske. Ivan Balažević zrije u rafinmanu vlastitog slikarskog prosedea. Slike uvijek slične onima od prije, a opet toliko različite, sa sve manje čvrstih vizualnih uporišta i sve više konstrukcijski neodređenih partija. Iz sfumatoznih maglica izranjaju oblici kao snoviđenja jednog posebnog poetskog slikarskog uvođaja. Vi ste, koliko čujem, gospodine Balaževiću, čest gost u Kaštelu Grobnik. Grobnik je za mene jedno posebno mjesto i poseban ambijent koga doživljavam svojim i uvijek se ovdje osjećam potpuno doma, odnosno čak i bolje od toga. Osjećam se na neki način kao da sam ja u nekom davnom prijašnjem vremenu već ovdje bio i na svoj način ostavio neki trag, a i Grobnik je ostavio trag na mene. Idemo na ovu izložbu koja je po mnogo čemu iznimno specifična, posebna, a i najvjerojatnije prvi put da se to događa. Reći u svijetu, to je uvijek zvuči malo pretjerano, ali recimo čak i tako. Naime, da svaki autor 4 puta mijenja svoj postav, ja moram reći, kad sam pristao na to i zapravo jako mi se dopala ta ideja, ja sam i dao svoju osobnu podršku tome. Možda čovjek malo i ne razmišlja šta ga sve čeka. Naime, treba svaki mjesec nešto iznova, nešto drugo, nešto novo, nešto svježe staviti. Međutim, sad na kraju, kad je i zadnja ova postava na zidu, onda sam vrlo, vrlo sretan i zadovoljan jer mislim da smo ostvarili jedan poseban projekt koji se dogodio u Grobniku i koji ima taj grobnički prizvuk i grobnički okus i miris. Međutim, to je jedan projekt koji daleko nadmašuje u nekom tom užem smislu ovaj prostor, pa čak i prostor grada Rijeke. Mislim da je to projekt vrlo, vrlo širokih dometa i ja se nadam da će to i oni koji to ocjenjuju i koji gledaju na to drugačije i sa strane, da će makar donekle se složiti sa mnom. Ja sam izmijenio 4 postava, ali bi se najviše osvrnuo na četvrti svoj postav, gdje sam reagirao na svoj način na posvemašnje podcjenjivanje i jedan specifično negativan odnos medija, institucija kulture, institucija umjetnosti, mnogih iz politike koji su zaduženi za umjetnost, odnos prema čistoj likovnoj umjetnosti ili prema takozvanom tradicionalnom slikarstvu.
to što se upotrebljavaju tehnike koje se upotrebljavaju stotinama godina ne znači da je likovni izričaj, ne znači da je razlog nastanka slike i ne znači da je slika sama staromodna, da je to nešto iz prošlog vremena i da je to nešto pase, što više na neki način kao nije potrebno, jer sad postoji takozvana suvremena likovna praksa koja se više bavi nekim performansima, bavi se raznim dosjetkama, skečevima koji se pokušavaju predstaviti kao likovnost. A ja otvoreno i slobodno, a naravno u svoje ime, govorim da to nije točno i da većina toga uopće nije likovnost i da to, ja nemam ništa protiv da to postoji i neka se to radi i to je sasvim u redu i legitimno, međutim, to nije razlog da se likovna umjetnost rađena tradicionalnim likovnim sredstvima eliminira ili na taj način minimalizira u medijima i kroz sve institucije koje bi trebale voditi računa o ukupnosti likovne i umjetničke prakse i, da na neki način grubo kažem, proizvodnje, a ne samo da se jedan segment hiper naglašava, a drugi segment se isto tako hiper podcjenjuje bez ikakvog opravdanog i vrijednog razloga. Šetamo već drugom samostalnom izložbom. Djela su to riječkog autora Marijana Blažine, a u katalogu izložbe između ostalog stoji: Marijan Blažina predstavlja se neuobičajenom serijom komornih aktova određenih naknadnim obrisnim linijama tijela na raznobojnim podlogama intenzivnih boja. Poput romantičarskih junaka prve polovice 19. stoljeća, aktovi su prikazani s leđa, pogleda uprtih u koloristički beskraj papirnih površina. Toliko iz kataloga. A što o svemu kaže autor Marijan Blažina? Meni je taj projekt bio zanimljiv zato što je nov i neobičan i našao sam se u nekakvoj situaciji da se zamislim na tim, da li imam dovoljno radova 4x4 odjednom, ne. To, malo sam bio iznenađen, ali sam ustanovio da imam dovoljno radova čak i za dva puta. Čakovska katedra je zanimljiva zato što je vrlo dinamično to sve što se oko nje događa. Meni je drago da sudjelujem u toj priči od početka. Ovo radim preko 5 godina, s tim da sam intenzivirao te aktove, uvjetno rečeno aktove, to ne radi se o opisivanju nekakvog tijela, nego o nekakvoj atmosferi koju ja volim nabit na papiru, ne na podlozi. Tako da je to, svaki rad je prilično drugačiji, pretpostavljam da će biti zanimljiv. Jedan od umjetnika koji se predstavlja na prizivu na 9 je i Branko Lenić. U prvom dijelu izložbe Priziv na 9 Branko Lenić upućuje omaž jednom od najpoznatijih istarskih freskoslikara, Vincentu iz Kastva, kao i hrvatskoj glagoljaškoj tradiciji. Digitalni tisak na umjetnoj svili zrcali i cakli motive beramskih fresaka i istarskih glagoljskih rukopisa. Najsnažniji dojam ostavlja svjetlo koje nas vraća u vrijeme stvaranja ovih oslika na žitkoj i svježoj podlozi od vapna. Gospodine Leniću, dugi niz godina surađujete sa Grobničkom likovnom kolonijom i ove godine ste bez zadrške odlučili sudjelovati u ovome projektu. Kad sam bio pozvan na ovo događanje, na ovu
izuzetno interesantan, u izuzetno interesantan projekt kao što je izložba devetorice autora koji će u četiri navrata mijenjati svoj postav, jednostavno nisam mogao odbiti jer ta suradnja sa na katedrom Čakovskog sabora Grobnik i sa muzejom suvremene umjetnosti je tako dobra bila i dugogodišnja. Krenula je 96. godine sa likovnom kolonijom koja se onda jednostavno rasla i preraslo je to običnu likovnu koloniju i postalo je znači muzej suvremene umjetnosti. Tako da Grobničani imaju čast da imaju još na našem području jedan muzej suvremene umjetnosti sa zavidnom kolekcijom. Autorski koncept ove izložbe je izuzetno zanimljiv i jednostavno čovjeka natjera da malo promisli o svom dosadašnjem likovnom radu. Teško je bilo odlučiti se koje radove prezentirati da čovjeka to dostojno i kvalitetno prezentira. Kad sam bio pozvan, kao što sam rekao, na ovaj izuzetno zanimljiv projekt koji je autorica osmislila, tako da izbor tih radova je zaista trebao biti ono rigorozan i teško, čovjeku je teško odlučiti se koji radovi su ti najdraži. Napravio sam jedan lijepi presjek i to na neki način izgleda kao jedna mini retrospektiva nekog mog dugogodišnjeg rada. Evo nas u gostima kod akademskog kipara Zvonimira Kamenara. O djelima ovog umjetnika sažeto u katalogu izložbe stoji. Kipar Zvonimir Kamenar odlučio se za malu kamenu plastiku arhetipskih organičkih oblika koji prizivaju predpovijesne mitske obrasce plodnosti. Komorne, reducirane i abstrahirane, motivski prepoznatljive onoliko koliko nam to autor dopušta, kamene su figurice sjajna ilustracija znanja, vještine i iskustva svog tvorca. A sam nam je umjetnik o svojim dijelima na ovoj izložbi rekao. Ne treba biti neskroman i reći da je ovaj puta izbor pao na devetoricu. To su dragi moji kolege, slikari i kipari. I u kojima se ja kao kipar nalazim, evo ovog trenutka, ispred svog dijela. Dijela u nastavcima, što znači da se iza mojih leđa sada nalaze radovi koji su iz mog opusa ocijenjeni s moje strane, ne sa strane kritike, kao minijature koje uvijek stoje negdje na granici da li malo može biti veliko ili veliko može biti malo. Ne krijem zadovoljstvo što sam u ovom predivnom galerijskom prostoru jer sadržaj kojeg galerija prerasla instituciju daje i prezentira javnosti suvremeno slikarstvo i kiparstvo na prostorima Primorsko-goranske županije. Tako da to zadovoljstvo danas na neki način imamo kao krunu. Naime, izložba devetorice koja je postavljena u predivnom muzeju, odnosno predivnoj galeriji, više govori možda i o radu same organizacije i samih ljudi koji su preuzeli veliku odgovornost za budućnost koja je već tu. Thank you.
Bruno Paladin u babilonskom ciklusu, kojim se zanima već dulje vrijeme, likovno tretira tipografiju pisama koja su odredila zapadnu civilizaciju. Grčki alfabet, latinicu, glagoljicu i ćirilicu. U autorskoj slikarskoj interpretaciji slova postaju nositelji i likovnih poruka koje su nadređene primarnom značenju slova kao znaka za glas. Gospodine Paladin, vi ste od samih početaka suradnik Međunarodne likovne kolonije Grobnik, pa je zapravo poziv na sudjelovanje u ovom projektu bio očekivan. No, je li baš bilo tako jednostavno pristati na nešto ovako zahtjevno? Kad me voditeljica Međunarodne likovne kolonije pozvala, rekla je za taj projekt da napravimo, dakle da se mijenja postav svakih mjesec dana i to je izložba koja u stvari predstavlja svakog pojedinca izlagača sa samostalnom izložbom. Ova izložba bi na neki način mogla biti točka na i. Ideja da se to napravi, da se prikaže na takav jedinstveni način je prvi put da sam čuo za tako nešto. Sa zadovoljstvom sudjelujem u tome i može se napraviti jako dobra izložba da vidi jako veliki broj ljudi, a da su sredstva minimalna. Na izložbi Priziv na devet sudjeluju i dva kipara. Jedan od njih je Tomislav Pavletić. Tomislav Pavletić istražuje odnose različitih prirodnih kiparskih materijala. Obrađeno drvo i kamen u svom najčešće izvornom stanju s minimalnim intervencijama ili bez njih vode dijaloge tekstura, faktura i struktura tvari. Drva trešnje, hrasta ili brijesta postaju okviri u koje se umeću kamene priče. Gospodine Pavletiću, kakvi su vaši dojmovi? Jako mi je drago da sam sudionik izložbe Priziv na devet. Prva izložba, nekako mi je bilo prirodno da pokažem cjelinu skulptura iz mog kraja. Ja sam tu upotrijebio gromički oblutak ili kako mi po domaći rečemo kogul. Dakle, htio sam tu vezu pokazati da i taj gromički oblutak sudjeluje u skulpturi. Ča mnogi ljudi projdu kraj njega i uopće ga ni ne pogledaju, a u biti fascinira činjenica da je taj gromički oblutak nastajao milionima godina i negdje se zaustavil na Gromičkom polju i eto, baš ja sad dojdem i zamen ga, obradim ga i onda on pokaže svu svoju ljepotu. Dakle, ta zadnja postava izložbe Priziv na devet, kroz taj materijal gdje je napravljena ta cjelina koja objedinjuje sve te cjeline vezane za Hrvatsko primorje, a tako i za grobništinu. Je godina Međunarodne likovne kolonije Grobnik. I svo to vrijeme s njom je i Nenad Petronio. Kad kažemo 18, to ne izgleda puno, jer obično mislimo na godine ili sina, ili kćeri, ili kakvog unuka, ali 18 godina za jednu likovnu koloniju, to je popriličan broj godina. Sjećam se živo,
Pred 18 godina je bio prvi saziv u ovoj lijepoj kuli, grobničkoj. Priličena je izložba 9 umjetnika, izlažu po 4 slike, ali u 4 mjeseca izlažu svaki mjesec po 4, tako da svaki umjetnik ima samostalnu izložbu. Vrlo neobično, mislim jedinstveno, za naš kraj, za našu državu, a mislim da u svijetu se niko nije dosjetio tako jedne lijepe ideje. Želim reći da bi bilo dobro kad bi to saživjelo i šire i da možemo prezentirati svijetu nešto što ja barem još do sad nisam čuo. Figurativni riblji vrtložni plesovi Nenada Petronija, kojima se slikar godinama bavio, prerasli su u asociativne i čiste apstrakcije kružnih i spiralnih usmjerenja, izrazito snažne dinamičke potke. Jasne boje utišanog intenziteta, plava, žuta, zelena i bijela, sve se više odvajaju od svojih lokalnih vrijednosti, čime slike prerastaju zadane motivske obrasce, stoji u katalogu izložbe Priziv na 9. Pred nama je i 8. samostalna izložba Priziva na 9. Marinka Premuš u apstrakcijama jakih kolorističkih naboja ponekad nailazi na oblikovne tragove talijanskog slikara Giuseppe Azzigane, dok se u istraživanjima nefiguratornih kodova drugačijih provenijencija ponekad utječe Zlatku Šulentiću ili živoj tradiciji hrvatskog slikarstva nastaloj na temelju apstrahiranja motiva pejzaža. Gospođo Premuš, vi ste od samih početaka i članica Grobničke čakavske katedre i sudionicom svih događanja u okviru likovne kolonije Grobnik, pa tako i ove izložbe. Sam rad ovdje vam daje jedno posebno zadovoljstvo. Pogotovo kad se sjetite kako je to nekad izgledalo, a kako je to danas jedan predivan prostor u kojem svaki umjetnik poželi imati svoje rade. Imala sam dosta samostalnih izložbi i skupnih, međutim posebno sam zadovoljna da se nalazim i u ovom projektu. I zadovoljstvo mi je da ovo ovako dobro izgleda.
labinski slikar Vinko Šajna u cjelini je predan apstrahiranim distorzičnim krajobrazima izvanrednih dinamičkih struktura koji ne otkrivaju samo vanjski izvor poticaja, već dijagnosticiraju i unutrašnja duhovna stanja. Šajnin apstraktni pejzažu u konačnici se pretvara u poetiku beskonačnog u konačnom, neizvjesnog u izvjesnom i nevidljivog u vidljivom, u poetiku zemlje i neba, ljudskog i božanskog u svima nama. Već od samog osnutka Međunarodne likovne kolonije Grobnik bili ste njezina snažna podrška i stalni suradnik. Recite mi, jeste li zadovoljni tom suradnjom? Ovaj prostor Kaštela je nadahnujuć, kamo god se okreneš, kao da si na svemirskom brodu, sve oko tebe su pejsaži prekrasni, Grobničko polje. Kad se okreneš prema unutrašnjosti ovoga Kaštela, vidiš jednu moć, jednu povijest, jednu tradiciju u tom Kaštelu, jedan smiraj, dostojanstvo. Sve je to bila inspiracija ovoga za nas pojedince, a posebno za mene. Ja sam se osjećao kao u svemirskom brodu gledajući te pejsaže, jer moja priča su artefakat pejsaži, u stvari, kojih ja doživljavam, djeluju na mene i kasnije izlaze ovoga kroz moja djela, ne. Ova izložba, Priziv na devet, da se nađemo svaki mjesec dana sa novim radovima, u stvari daje mi tako bogato iskustvo da ostanem svaki put, iako poznajem radove mojih kolega, svaki put sam ugodno iznenađen u novoj kombinaciji. Tako, zato je za mene nešto posebno fino. I ponovo se iznenadim. Uspoređujući se sa kolegama, vidim neki novi odnos. Te slike drugačije ponovo gledam. Jer kad su samo moje slike na jednom okupu, to je jedna priča, a kad vidim s kolegama je druga priča. Tako da je to jedno bogato iskustvo koje nosim iz novoga projekta i zahvaljujem organizatorima koji su vrhunski što se toga tiče, u postavi i tehnička služba. Nemam apsolutno nikakve primjedbe, samo ovoga pohvale. Ova izložba, u stvari, koja se sad događa, je kruna događanja Grobničke likovne kolonije. I evo nas na samome kraju ovog neuobičajenog putovanja. Grobnišćina, tragovi, znakovi i smjerokazi. Naziv je svakogodišnjih znanstvenih skupova u organizaciji Katedre Čakavskog sabora za grobnišćinu. Jer samo se čeprkanjem po tragovima i prepoznavanjem znakova koje nam za sobom puštaju preci, određuju zdravi smjerokazi. A upravo je likovnim događajem Priziv na devet podignut novi smjerokaz, kroz suvremenost, ali i povijest. Plodovitim nizom poveznica koje umjetnost potvrđuju svevremensko. Moć kada zove rodnoga gnijezda, smjerokaz i zvijezda, sve bistre snove. Na suncu je gore, baštine more.